Što sam stariji, mnoge stvari bivaju mi jasnije. Ne zato što sam promijenio sebe, nego dogradio iskustvo, a iskustvo iz prve ruke košta i to mnogo. Iskustvo se plaća emocijama, i to onim najjačim, bolom, tugom, ljubavlju. Emotivna razočarenja su izuzetno bolna i čovjek se kroz život trudi da ima što manje, ali uzalud. Niste uvijek vi krivi. Nekada se stvari jednostavno dogode i to same od sebe, a nekada vas bliske osobe razočaraju iz sebi znanih razloga. Nekada su razlozi materijalne prirode, ponekad politika, a ponekad i niske strasti, ali često i materijalna korist. Nauči se čovjek na svemu i ako je psihički stabilan, sve to može uzeti kao školu života. Sve što proživimo, proživimo s razlogom. Doslovno, iz svega se da izvući pouka. Ljubav prema nekomu ili nečemu je izuzetno jaka emocija, izuzetno se teško može obuzdati. Evo na primjer, svi smo mi u životu nekoga voljeli ili bili voljeni, ali onda jednog dana to više nije to. Ljubav preraste u nezadovoljstvo, a nezadovoljstvo u razočarenje i onda postanete suprotstavljene strane. U ljubavi prema osobi stvar je jasna, mi želimo ono što nama nedostaje. Nedostaje nam ljubavi, nježnih riječi, dodira, odanosti, privrženosti, razgovora u teškim trenucima, oslonac kada posrnemo. Kada to ne dobijemo, tada prestajemo idealizirati ono što volimo. Shvatimo da ta osoba nije ono što smo mislili da je. Možda je stvar i u nama, jer imali smo prevelika očekivanja, a dobili smo preveliko razočarenje. Religija nam je pak nametnuta, od rođenja u većini slučajeva. Fino upakirana, u slavlja u kojima svi budemo, materijalno darivani, i lijepo se hranimo i opijamo, jer eto, to je ono što nas čini vjernicima. Tko će šta dobiti za Božić od Djeda Mraza, koji je eto rezultat marketinga Coca-Cola kompanije iz 1955. godine, a bazira se na mitovima raznih naroda. Naravno, ponavljam, nema blage veze sa kršćanstvom. Novogodišnja jelka također nema veze sa kršćanstvom, nego je preuzeta iz paganske religije, kao i sam Božić koji se prije kršćanstva slavio kao zimski solsticije, jer od tog dana dan biva duži, a noć biva sve kraća i nagovještava se ponovno proljeće i vrijeme izobilja. Uskrs pak slavimo uz puno hrane i pića i kucanje kuhanih jaja, obično tradicionalno obojenih u crvenu boju. Jaja predstavljaju žensku jajnu stanicu, a zečevi plodnost, jer se jako puno i brzo razmnožavaju. Majka Božija. Potražite na internetu podatke o Božici Ištar i vidjet ćete potpunu sličnost sa djevicom Marijom danas. I ne samo to, ima još takvih prikaza i u drugim predkršćanskim religijama. Dakle, mi smo svi religiozni pred punim stolovima hrane i pića, zar ne? Svi ti religiozni danas pune zatvore, ne zbog neotičnih radnji. Recimo, netko je zaspao za vrijeme dužnosti i izgorla je neka tvornica. Takvih ima, ali jako malo.
U Hagu, Međunarodnom sudu za ratne zločine, svi okrivljeni i osuđeni izjasnili su se kao vjernici. A peta Božja zapovijed glasi: ne ubij. Šta tu nije jasno? Da su svi ti vjernici odbili ići u rat i pozvali se na prigovor savjesti, kao ginekolozi kada ne žele obavljati abortuse, rata ne bi bilo, zar ne? Je li koji ginekolog završio u zatvoru? Nije. Pa ubojstvo je ubojstvo i nema razlike, pa eto, niti jedan vjernik nije trebao ići u rat i nikome ništa, nije li tomu tako? Prva Božja zapovijed glasi: ja sam tvoj Bog, jedan jedini, i ne imaj drugih bogova uz mene. Šta tu nije jasno? Gdje piše da Bog stvara svece? Pokažite mi. Gdje piše da se klanjate djevici Mariji i mrtvacima, kipovima i slikama? Pokažite u 10 zapovijedi. Pokažite u Bibliji. A zašto onda radite sve suprotno? Zašto toliko krađa, nasilja u obitelji, laži, ovisnosti o drogama, alkoholu? Čemu tolika pohlepa? Na prste obje ruke možete nabrojati ljude koji su postali izuzetno bogati, a da nisu političari i da nisu u stranci ili da ih ne podupire neka religijska zajednica. Pitate se gdje su ti pojedinci postali bogati. Pitate kako sudac može voziti auto od 1 milijun kuna kada mu je plaća 20.000 kuna i da bi takav auto kupio mora 5 godina cijelu plaću davati na stranu bez da potroši jednu kunu. Pa se pitate od čega je živio 5 godina. Zašto kardinala vozi u blindiranom autu ako ga čuva Bog i ako vjeruje u raj? Zar nije čast umrijeti za vjeru, a bojiš se za život? Čemu su sve religije ubijale nevjernike i znanstvenike na najokrutnije načine? Koliko se ubijalo diljem svijeta u ime vjere, a ja vas pitam, u ime koje vjere? Vjere u zlo. Šta piše u Bibliji? Bog traži da prekršite njegovu zapovijed: ne ubij. Jeste li vi normalni? Piše li igdje da Bog od vas traži novac ili da mu sagradite kuće? Time vrijeđate Boga i njegovu moć, a on je stvorio sve, i to doslovno, zar ne? Gdje piše da morate klečati pred njim? Recite mi. On je pun ljubavi i nije egoist, i njemu, kreatoru svega, sigurno neće dojmati vaše klečanje u bogomolji, ali hoće svećenicima. Oni vas žele na koljenima. Oni su ti koji su dali mučiti strašnim mukama i spaljivali žive ljude. Oni su ti koji žive u izobilju, a vas pozivaju na odricanje. A kako je živio Isus Krist? Koji svećenik je poslije razapet? Nijedan. A koliko ljudi je razapeto u ime Krista? Kakav je to Bog kojem krvave darove krvavim rukama od krvi djece njegove prinosite? Bog živi samo u crkvi. Ozbiljno? Samo mi recite kada je kući da ga dođem priupitati nešto, jer sa slugama ne razgovaram, nego samo sa gazdom. I još nešto, da preupitam ove samozvane vjernike
koji kleče na trgu Bana Josipa Jelačića u Zagrebu, zar nemate mjesta u crkvama? Male su vam. Što želite pokazati na javnom trgu? Taj je trg svih građana, pa i moj, a ja se želim slobodno njime kretati, a vi mi to onemogućavate. Vrijeđate moju vjeru u Boga, Boga koji je ljubav, a ne klanje, mučenje, krađa, laž, Boga koji je sušta suprotnost, farsi vašeg vjerovanja. Da, ja vjerujem, ali vjeru držim u sebi. Kako kaže jedna narodna pošalica, vjera je kao i spolni organ, svi ga imaju, ali to ne znači da vam to daje pravo da idete po svijetu i svima pokazujete svoje međunožje, jer eto imate ga kao i svi drugi. Ovim što kleče pred kipovima, ikonama, po trgovima, idite u svoje bogomolje i nas neistomišljenike ostavite na miru. I za kraj poruka onima koji misle da treba pronaći svoj unutarnji mir i pustiti drugima da rade šta hoće, javite mi se kada vi postanete žrtva nečije bejzbol palice ili kada vas opljačkaju ili ostanete bez igdje ičega. Samo naprijed sa svojom pasivnošću, jer sjetite se da postoji i ona viša bića koja vi nazivate anđelima. Ona su postigla više stanje svijesti, a ipak vidite, pomažu ljudima. Ja nisam anđeo, nisam niti savršen, ali pomoću makar malo i sigurno neću stajati i mirno gledati nepravdu počinjenu bilo kojem živom biću. To sam ja, nesavršeni i grešni, proizvod ovoga društva koji se trudi biti bolji nego što je bio. Piše Jasmin Ljubunčić. Hvala na pažnji, do idućeg videa. Veliki pozdrav.